Vrijeme je za dnevnik Osječke televizije, u današnjem izdanju donosimo. Gradonačelnici 6 gradova Panonsko-Dunavske regije pokrenuli projekt razvoja turizma i podizanja kapaciteta za iskorištavanje prirodnih resursa. Zračna luka Osijek izražena kao središnja točka tranzita ovog dijela Europe. U dalju svečano otkriveno i blagoslovljeno spomen obilježe posvećeno poginulim i nestalim braniteljima te mještanima općine Erdut koji su poginuli 1991. UNICEF nastavlja akcije promicanja dojenja. Osječki KBC dobio donaciju koja bi trebala povećati broj majki nedonošćadi koje doje djecu nakon izlaska iz bolnice, a trenutno ih je oko 50%. Iako bi trebao biti pomoćna gospodarska grana, turizam je u Hrvatskoj jedna od uzdanica razvoja, no u kontinentalnom dijelu Hrvatske turizam se tek razvija, a broj noćenja je čak ispod 10% ukupno ostvarenih noćenja. Zbog toga su u zajedničku akciju krenuli gradonačelnici 6 gradova Panonsko-Dunavske regije i to sa izjavom koja je usmjerena na razvoj turizma i podizanje kapaciteta za iskorištavanje prirodnih resursa. Primjeri iz gradova u regiji pokazuju kako napredak ovisi o snažnoj infrastrukturi, a zračna luka Osijek izražena je kao središnja točka tranzita ovog dijela Europe. Turistički resursi Dunavsko-Panonske regije koja obuhvaća tri zemlje, Hrvatsku, Srbiju i Mađarsku, su izuzetno veliki, a zajedničkim djelovanjem svih strana moguće je ostvariti i dodanu vrijednost, jedan je od naglasaka s ove konferencije. I to je priča koja ima dobar prolaz, međusobno komuniciramo, razgovaramo, a operativno će se turističke zajednice dogovoriti kako to sve skupa provoditi. Najveća prednost Osijeka je njegov geostrateški položaj u kojem čini središte zamišljene podunavsko-panonske kružnice. Zračna luka u ovom smislu vidi svoje mjesto za tržišno pozicioniranje. Ja se nadam da to zračna luka može napraviti, iako se to već u nekim tragovima i događa sa svim ovim linijama koje smo ponudili i sa međunarodnom destinacijom koju već imamo i sa onim destinacijama koje će krenuti pred kraj mjeseca srpnja, pa čak i sa domaćim destinacijama koje imamo u našoj ponudi, vidimo da to je jako dobro prihvaćeno i od građana susjednih država. Sve analize pokazuju da potencijala ima izvrsnih, a kako zapravo najbolje to iskoristiti? Tako da koristi to i grad Osijek, ali da koristi svi naši prijateljski susjedni gradovi. Jedan od gradova je i Sombor, koji Osijek vidi kao izvrsnog partnera u više različitih kulturnih i turističkih projekata. Sa gradom Osijekom pre svega smo uspostavili do te mere dobru saradnju da smo im podrška za njihovu kandidaturu za predstavnicu Europe, tako da su kulturno predstavnicu Europe, tako da su Osječani mogli već da uživaju u delima recimo Milana Konjovića, koji je jedan od najpoznatijih somborskih slikara, pa i šire. A nedavno, čini mi se sad za vikend, je bila i predstava Somborskog narodnog pozorišta Boing Boing, gdje sam čuo da su krajnje pozitivni, da kažem, efekti. Grad Apatin svoju poziciju na Dunavu u posljednje vrijeme maksimalno koristi za poboljšavanje turističke infrastrukture. Mi smo idući u susret Dunavskoj strategiji jedini u Srbiji uspjeli da napravimo najsavremeniju marinu na Dunavu koja treba da ima 4 sidra, to je kao hotel sa 5 zvezdica. Napravili smo jedinstven pustični pristan za ovu belu flotu, odnosno kruzere. Izvršili smo obalu uputru Dunava, 2 puta smo od Svjetske banke iz Vašingtona dobili novac. I sad krećemo sa velikom međunarodnom lukom za kontejnerski pretovar, rasute terete, a verovatno i kargo utovar. Prilika za detektiranje zajedničkih projekata prepoznata je u mađarskom gradu Baje, iz kojeg predlažu i osnivanje konzorcija za njihovu provedbu. Osnivanje predloženog konzorcija grad Baja bi preuzeo na sebe, a nadamo se kako bi potencijalnih razvojnih projekata moglo biti jako puno. Nadamo se da će naša suradnja biti praktična i primjenjiva, te da ćemo od svega imati veliku korist. Još jedan mađarski grad svoju budućnost i razvoj veže uz Dunavsko-Panonsku regiju. Mislim da je potpuno jasno kako Europska unija strategije razvoja planira na razini europskih regija, a ne država. Zbog toga je naša suradnja izuzetno važna. Prekogranični projekti vezani uz razvoj turizma su nam najvažniji, ali također želimo surađivati i na svim ostalim poljima. Zaključak ove konferencije je da je suradnja na zadovoljstvo svih uključenih strana poželjna, ali i nužna s obzirom na turističke i tranzitne projekte koji se ne ograničavaju državnim granicama. U dalju je na šetnici uz Dunav svečano otkriveno i blagoslovljeno spomen obilježje posvećeno poginulim i nestalim braniteljima te mještanima općine Erdut koji su prognani 1. kolovoza 1991. A kako se nalazi na obali najduže europske rijeke, treba predstavljati i podsjetnik i upozorenje cijelom svijetu kakva je bila sudbina lokalnog stanovništva 1991.
Ponad Daljske krivine, jednog od najpoznatijih zavoja moćnoga Dunava, uzdiže se križ obilježen pleterom i državnim grbom u čast svih žrtava Domovinskog rata s područja općine Erdut. Tu stoji za 50 ubijenih civila, 35 poginulih branitelja i troje mještana općine koji se vode nestalima. To je jedan prijatet koji moramo podavati novim generacijama koje dolaze mladim naraštaju, da je ovdje bila stvarana Hrvatska država, da se tu mlade ljudi da su ginuli u to vrijeme, ta generacija koja je stvarala Hrvatsku državu, kao što danas mlada generacija ima jedan drugi prioritet, to je boljitak Hrvatske države, radna mjesta, ali sigurno bez ovih sjećanja, bez ove vizije toga ne bi ništa bilo. Projekt podizanja križa započeli su prije 3 godine članovi Erdutskog ogranka, Udruge veterana i dragovoljaca Domovinskog rata. Ministarstvo branitelja je financiralo javni natječaj, Osječko-baranjska županija većim dijelom izgradnju, dok je općina Erdut podigla podest i temelje. Ovo je parko projekt općine Erdut završite ove šetnice. Zato je taj križ dobio svoje značenje ovdje zbog Dunavske obale koju se mogu pratiti brodovi koji prolaze putnički kako u Vukovar tako i u Dalju. Ima isto značenje kao i Vukovar na Dunavu, tako ima i ovaj u Dalju. Jer su jednako ponesena žrtva Dalja i Vukovara. Unatoč podnevnoj vrućini svi sudionici programa dali su maksimalni doprinos ovoj svečanosti. Među njima i pripadnici HV-a, počasne Sokolske garde, članovi mjesnog kuda te brojni mještani. Vijence su položila izaslanstva predsjednice Republike Hrvatske, vlade te županije. U HDZ-u Osječko-baranjske županije predstavili su novog člana za koje kažu da predstavlja novu snagu u odboru za branitelje HDZ-a. Priključio im se naime Damir Buljević, javnosti poznat kao predsjednik županijske podružnice Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora. Niz godina Buljević je istinu o Domovinskom ratu te zatočeništvu pronosio s nestranačkih položaja, a na ulazak u HDZ motivirali su ga, kaže, stavovi stranačkog šefa, ali i politika hrvatske predsjednice. Nikada prije Damir Buljević nije bio član niti jedne stranke. Kao hrvatski dragovoljac, kasniji zatočenik srpskih logora, interese braniteljske populacije zastupao je iz nestranačkih pozicija. Promjene na hrvatskoj političkoj sceni, dolasci novih ljudi s kojima, kaže, dijeli uvjerenja, potaknuli su ga na priključenje stranci. Moj motiv ulaska u Hrvatsku demokratsku zajednicu je prvenstveno vezan novim načinom rada i politike koji predvodi predsjednik Tomislav Karamarko, ali isto tako i pozivom hrvatske predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović da se konačno zajedno okupimo kao nekada. Ovo je moj u stvari aktivan čin poziva njenog prema nama, prema braniteljima prvenstveno. Doprinos obrani države dao je do zadnjeg dana rata, no veliki doprinos uspio ostvariti i na čelu podružnice Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora. To je prva udruga koja je pod njegovim vodstvom uspjela privući EU sredstva. Jedini projekt prema Europskoj uniji, zaista jedini provjereno, smo upravo mi, moja podružnica Osječko-baranjske županije, ostvarila projekt se zove Grundwing, Parkovi i vrtovi Europe. Mi smo to 2 godine radili u korist, interes prvo udruga, resocijalizacija naših članova, a naravno korist grada Osijeka i Osječko-baranjske županije. I smatram da je gospodin Buljević, njegov način rada, funkcioniranja i djelovanja kao predsjednika jedne udruge, kao bivšeg branitelja, primjer kako branitelji danas trebaju funkcionirati u civilnom društvu, u doba mira, u doba kada smo 90. i 91. godine svi zajedno se borili i izborili se za ovu državu i danas kada imamo državu, evo, na ovakav način mislim da branitelji trebaju sudjelovati i danas u društvenom životu i pripomoći svima nama, a posebice ovim mladim ljudima koji stoje tu pokraj nas, da u ovoj državi nađu budućnost i da žive bolje. Buljević će nastaviti djelovati u okviru odbora za branitelje HDZ-a Osječko-baranjske županije. Očekuje, kaže, dobru suradnju i s gradskom upravom Osijeka. U sklopu programa promicanje dojenja u jedinicama intenzivnog neonatalnog liječenja i njege, neonatalni odjel klinike za pedijatriju Osječko KBC-a dobio je donaciju tekstila za nedonoščad. Riječ je o prvoj od 4 UNICEF-ove donacije. Osječki odjel već 20 godina vrijedno radi na promicanju dojenja kod majki nedonošćadi, no ova će donacija svakako usuvremeniti pristup i olakšati posao djelatnicima neonatologije. Na kliničkom odjelu intenzivnog liječenja nedonošćadi u Osječkom KBC-u trenutačno je 25 bebica koje su ili rođene kao nedonošćad ili teško bolesna novorođenčad. Osim brige o njihovu zdravlju i pravilnom razvoju u inkubatorima, izuzetno je bitan i emocionalni razvoj, odnosno svakodnevni kontakt s majkom. Ovoga su u Osječkom KBC-u svjesni već 20 godina.
Mi smo djecu dok ne bi prihvaćali bočicu, hranili smo ih majčinim mlijekom, dok ne bi prihvaćali bočicu, mi smo ih sondom hranili. Međutim, jako smo vodili brigu da čim bi prihvatili bočicu na jedan dan, kad bi vidjeli da imaju usuglašen refleks gutanja i disanja, mi smo odmah stavljali mami na prsa. I jedno 50% djece kod nas je sa ovog odjela odlazilo dojeno. Upornost pri navikavanju nedonoščeta na dojenje uvijek se isplati i toga su na neonatologiji višeno svjesni. Veliku ulogu u svemu igra i majka koja je u slučaju preranog poroda pod velikim stresom. Prvih dana kad je dijete u životnoj opasnosti, one i ne pitaju za dojenje. Ali mi kome god možemo i koliko god možemo, predstavljamo im rizike koje to dijete koje je možda rođeno sa 26 tjedana ima, ali im govorimo o nekom normalnom smjeru u kojem bi trebali ići i naglašavamo da to možda nije nikakva prepreka da one danas sutra doje svoje dijete prije nego što izađu sa našeg odjela, tako da taj stres pokušavamo smanjiti na minimalni. Program promicanje dojenja u jedinicama intenzivnog neonatalnog liječenja i njege upravo se vodi time, a donacija tekstila za nedonoščad koju je osigurao UNICEF stigla je u osječki KBC. Primjerice za provođenje kontakta koža na kožu između majke i nedonoščeta, oca i nedonoščeta, kako bi se bolje potaknulo dojenje, jel, u majke je važno imati udobne naslonjače, dječje majke i dijete boraviti zajedno, najmanje sat vremena tijekom dana, po mogućnosti više sati dnevno kontinuirano. Za to vam je potreban i određena odjeća prikladna za dijete, kapica, čarapice, znači zaštita, kako bi majke i dijete zajedno boravili i bili sigurni pri tome. Ovo je tek prva od 4 donacije. Potrebne su vam izdajalice kako bi se potaknulo izdajanje u majke. Potrebne su čašice male kojima ćemo to izdvojeno majčino mlijeko njenom djetetu i davati. Ima još i nekih drugih pomagala koje nam trebaju. Pri tome, evo, i mi smo prvi dio te donacije danas i donijeli. Radi se dakle o odjeći koja je potrebna za klokansku skrb ili kontakt koža na kožu, a drugi dio, uključujući udobne naslonjače, izdajalice, čašice, gnjezda za nedonošenje i tako, to ćemo na jesen ove godine. Na osječkom odjelu neonatologije razveselili su joj se. A sad ćemo, umjesto da hranimo djecu sondom do 32. 33. tjedna, djeca će biti manje podvrgnuta traumi, jer guranje sonde, bilo da ju držimo cijeli dan ili da svaki put uvodimo, je trauma za dijete i zato smo vrlo zahvalni kolegama iz UNICEF-a, profesoru Grguriću i docentici Bošnjak što su nas došli educirati u vezi s dojenjem. To će biti korist i za nas koji ćemo naučiti nešto novo, a višestruka korist za majku i dijete. Ukupna vrijednost ovih donacija za sve odjele neonatologije u Hrvatskoj kreće se oko pola milijuna kuna, a nositelj je programa Ministarstvo zdravlja. Prva privatna gimnazija u Osijeku, Gaudamus, na pragu je nove ere svojeg postojanja. Nakon pripremljenih i odrađenih projekata poput Slavonija srce Europe, Eko Reset i Osijek grad učionica, te onih koji tek dolaze, došlo je vrijeme za nove snage koje će biti predvođene novom upravom. Predstavljanje novog vodstva škole i planovi za upravljanje sredstvima od 20 milijuna eura koji će biti iskorišteni u idućih 10 godina bili su tema današnje konferencije za medije. Novi ravnatelj i projekt menadžer privatne gimnazije Gaudeamus je Ivica Zelić, koji je istaknuo kako će primarni cilj nove uprave biti pronalazak i iskorištavanje potencijala svakog učenika u najboljem mogućem smislu. Ono što je najbitnije da naši učenici imaju mogućnost izabrati najbolju školu koja je do sada to i pokazala, a isto tako odraditi i naučiti sve ono što će im trebati u budućnosti. Projekti koje je do sada pripremala ova gimnazija teški su više od 20 milijuna eura, a planiraju se ostvariti u idućih 10 godina. Jedan od najvažnijih zadataka nove uprave bit će adekvatno odgovoriti na izazove koje nosi vrijeme u kojem živimo. Potrebe te djece i način rada sa tom djecom se tako dinamizira da je potreba ne više godišnjih, nego doslovno dnevnih reakcija. Upravo u tome dijelu smo postavili nova uprava, znači zadaća i kompetencije nove uprave upravo ide u tom pravcu. Želja novog vodstva ove škole je uspjeti u približavanju obrazovanja i gospodarstva, što će na tržištu rada stvoriti konkurentnije, a time i kvalitetnije okruženje. Projekti su nešto što je današnja stvarnost u Hrvatskoj i budućnost, i cijela ova reorganizacija ide upravo u tome.
Dakle, moj zadatak će biti vrlo zahtjevan, dakle i dalje da radimo ono što smo radili i dalje, ali u jednom drugom obliku. Dakle, uskladiti ono što ćemo dobiti od opće integrativnog dijela, znači te metode, načini rada kako bi postigli što bolje rezultate s djecom. Upravo zadaćama integracije razvojnih procesa posvećen je tim koji je spoj mladosti i iskustva, a koji vode buduća magistra psihologije Mirna Šakić i doktorica Anđelka Metzinger. Idemo jako često i ispred vremena, ispitujemo, istražujemo, primjenjujemo i pokazali su rezultati takvog rada, pokazali su dobar uspjeh. Unapređenju odgojno-obrazovnog procesa u Gaudeamusu svoj obol će dati i dr. Željko Požega, koji će voditi razvoj ljudskih resursa, te dr. Boris Antunović kao projektni supervizor. Zlatna medalja oko vrata kao potvrda da u Osječkoj školi nogometa po tko zna koji put odrasta generacija nogometaša predodređenih za velike stvari. Međunarodne igre mladih, održane u nizozemskom Alkmaru, jedna su od prijeđenih stepenica na putu do uspjeha. Zavidan rezultat, prvo mjesto u nogometu, u nogometnom turniru. Osim toga, uzorno su se i ponašali naši dječaci, tako da smo postigli pun uspjeh na ovim igrama. Inače, ove godine je sudjelovalo 35 država sa 88 gradova, sa svih kontinenata, tako da su to stvarno respektabilne igre, tako je bila i konkurencija u nogometu. Ovo je bio ukupno četvrti nastup Osječke škole nogometa na igrama mladih, i to po pozivu domaćina, što je dokaz kako je Osijekova mladost prepoznata diljem Europe. Na putu do zlata najteže je bila polufinalna utakmica protiv Innsbrucka. Gubili smo 3-1 i čak smo u zadnjoj minuti drugog poluvremena zabili za izjednačenje od 3-3. I onda smo prošli na penale, pobijedili 4-2. Znači, mentalno ste bili dobro pripremljeni. Da, jesmo. A potom i u finalu bez većih problema s čak 5-1 svladan irski trali. Mi smo zadovoljni na igrama što smo napravili svoj rezultat i očekivali smo što bolje. I eto, mi smo zadovoljni što smo uspjeli i dogovorili dotle. I za koga se navija u slačionici? Pa, za Osijek. Ovi mladići na međunarodnim igrama mladih nisu predstavljali samo sebe i svoj klub, već i grad Osijek, kojim se na rezultatu zahvalio s 10.000 kuna. Kao gradonačelnik sam im čestitao, a kao njihov predsjednik, dakle NK Osijek, sam ponosan što imam ovakvu generaciju, toliko mi je draže što sam na čelu takvog jednog sjajnog kluba i uzdam se da će ovo biti dodatni motivi za nas starije, jer treba učiti od onih koji se znaju ponašati i koji znaju proizvesti uspjeh, a oni su to upravo učinili. Pa se iz kluba i grada nadaju kako će uspjeti osigurati sredstva za odlazak na iduće međunarodne igre mladih, koje se 2016. održavaju na dalekom Tajvanu. Sutra će biti pretežno sunčano vrijeme. U najzapadnijem dijelu zemlje, ponajprije unutrašnjosti Istre, popodne i navečer lokalno može biti rijetkih pljuskova i grmljavine. Diljem zemlje će biti vruće, a mjestimice i vrlo vruće, s temperaturama koje će se u pojedinim dijelovima zemlje približiti najvišim ikada izmjerenim vrijednostima. U kopnenoj će Hrvatskoj zapuhati slab jugozapadni vjetar. Temperature zraka u jutarnjim će se satima kretati od 15 do 21 u kopnenim predjelima, a u najtoplijem dijelu dana očekuje se od 30 do čak 38 Celzijevih stupnjeva. I bilo je to sve u Dnevniku Osječke televizije. Lijep vam pozdrav i ostanite uz naš program.